Dalje, ne treba biti cijepit dlačenje kada čovjek ispitiva, kada pita. Ovdje govorimo zato što se spominje šta? Emtes eluna rasulakum. Kema su ili musa min kable, tako? Možete pitati. Da vidimo to pitanje, ta riječ pitanje, gdje je ona? I gdje smo mi od nje? Čovjek kada pita nešto, ne treba da cijepi dlači. Da ispitiva nešto za čim nema potrebe. Kao što je Benu Israil pitao poslanika, sa osvijem, o čemu? O duši. Jes elunak jani ruh. Kuli ruhu mi nemin rabbi. Pita li ga o duši? To je stvar uzvišenog gospodara za uđen. To je njegova odredba. Nemate vi, oma utitu minela ili minela kalila, mama je znanje dato malo o tome. Koliko god da bili, živjeli i ispitivali, nećete znači znati osim malo o tome. I zato ashabi nisu, braćo, ispitivali poslanika, nego čekaju da im šta? Da im kaže. Vidite ashaba. Kada je rekao poslanik, sa osvijem, da će doći Dajjal. Da će kada dođe, da će godina biti kao jedan dan, da će biti kao godina. Jedan dan kao mjesec, jedan dan kao sedmice i ostali dani kao naši dan. Zamisli ti sebe da si čuo tako hadis. Šta bi prvo pitao? Fino, ali opasno, ali kako će sunce, hoće to sunce godinu baš tako ići? Ono, pomalo. Gdje će mjesec biti, gdje će biti zvijezde u to vrijeme? Znači, godinu, pravo da ja ono, baš godinu ne vidim nikako zvijezde. Allahu, šta kaže ashabi? Allahu, poslanici, kako ćemo klanjati? Šta ćemo u tom danu, koji je ko godina, kako ćemo klanjati, Allahu, poslanici? Njemu namaz u glavi. Pita nešto praktično što se njega tiče. A to kuće sunce, što će... To mene ne zanima. To mi nije nužno. Nužno mi je kako ću klanjati tome danu. Tako. Pa kaže poslanik, procijenite. Procijenite, znači odredite se kako ste pet vakata klanjali, tako i nakon toga nastavite u svaka 24 sata po našem vremenu da bude šta? Da bude pet namaza, ali tako? Pa pogledajte njihovog pitanja, a pogledajte pitanja koje je postavilo šta Benu? Benu Israil. Pa su pitali ono praktično, znači što će im jeli, koristiti.